obadija Proslov Viđenje obadino Ovako govori Jahve gospode domu. Čuli smo vijest od Jahve, glasnik bi poslan k narodima. Ustajte, na nj u boj krenimo. Sud Edomu Jer gle, učinit ću te najmanji među narodima, prezrenim veoma. Uznosi to srca tvoga zavela te, tebe što živiš u pećinama kamenim, u visoku stanu svojemu i u srcu svome zboriš. Tko li će me na zemlju skinuti? Da se vineš ko orao gnijezdo sviješ među zvijezdama i odande skinut te, riječ je Jahvina. Uništenje je doma. Dođu li k tebi lupež ili kradljivci noću, kako li ćeš biti oplijenjen? Neće li te okrasti po miloj volji? Dođu li trgači k tebi? Zar će i pabirka ostaviti? Kako li Edom bješe pretresen? Skrivena mu skrovišta pretražena. Do granica te potjeraše, svi te saveznici tvoji prevariše, nadvladaše te tvoji prijatelji. Oni što kruh tvoj jedu zamku ti staviše, sasvim je bez uma. Neću li u dan onaj riječ je Jahvina uništit mudraca u Edomu i razum iz gore Ezavljeve? Ratnike tvoje temane, užas će spopasti i posljednji će biti istrijebljen na gori Ezavljevoj. Grijeh Edoma za pokolji nasilje nad bratom svojim Jakovom, sram će te pokriti i nestaćeš za svagda. U dan onaj, kad stajaše po strance, dok mu tuđinci blago odvodiše, dok stranci ulažahu na vrata njegova i ždrije bacahu za Jeruzalem, ti bijaše kao jedan od njih. Ne naslađuj se bratu u dan nesreće njegove. Nelikuj nad sinovima judejskim u dan propasti njine. Ne razvaljuj usta u dan tjeskobni. Ne provaljuj na vrata naroda moga u dan nesreće njegove. Ne naslađuj se njegovom propašću u dan nesreće njegove. Ne pružaj ruke na imanje njegovo u dan nesreće njegove. Ne stoj na raskršćima da pobiješ njegove bjegunce. Ne izdaj preživjelih njegovih u dan tjeskobni. Jer blizu je Jahvin dan svima narodima. Da će ti se milo za drago, tvoja će dijela na tvoju glavu pasti. Osveta Izraelova Jest, kako vi piste na svetoj migori, gori, piće svi narodi bez oduška, piće iskapiti i bit će koda ih nigda bilo nije al na gori Sionu bit će spasenici, postaće sveta i dom će Jakovljev baštiniti svoju baštinu. Dom će Jakovljev biti oganj, dom Josipov plamen, dom Ezavljev strnika. Potpali će ga i proždrijeti i od doma Ezavljeva nitko neće ostati riječ je Jahvina. Novi Izrael Žitelji Negepski baštinit će goru Ezavljevu, žitelji Šefele, zemlju Filistejsku, baštinit će kraj Efraimov i kraj Samarijski, a Benjamin će baštiniti Gilead. A izgnana nekoć vojska sinova Izraelovih, baštini će kanam sve do Sarfate, izgnanici Jeruzalimski, što su u Sefaradu, baštinit će gradove Negepske. Izbavitelji će uzaći na goru Sion da sude gori Ezavljevoj i tada će nastat kraljevstvo Jahvino